porezna reforma koja nije zahvatila neki pola inflacije da je neutralizirana? Koliko će to pomoći građanima? Mislim, ovo na povišice plaća. Ma to ja uopće ne bih nazvao reformom. Ako u prosjeku, znači, plaća treba rasti svega nekoliko eura, manje od 10 eura po uposlenoj osobi, mislim da to je sve samo ne reforma. I samo još jedan predizborni trik vladajućih. Evo, jučer smo imali rebalans proračuna, prihodi su strašno porasli za 1,75 milijardi eura u svega nekoliko mjeseci, upravo zbog velike inflacije, na temelju čega država ubire preko PDV-a i poreza na dobit dodatna sredstva, ali ta sredstva se nisu vratila nazad građanima. Iako Plenković se želi prikazati kao neki veliki Robin Hood, ali samo daje mrvice sa stola od onoga što u prihodu je država i dalje troši državna administracija, tako da ovo je sve samo ne porezna reforma. Što je trebalo napraviti? Trebalo je apsolutno ići na veće skupine društva u smislu upravo u doba inflacije i dalje sa voucherima pomagati dogod ova inflacija bude na ovoj razini. Znači, konstantno svaka tri mjeseca sa voucherima prema svim skupinama društva, ne samo socijalnim ugroženima, jer se taj novac ponovo vraća u proračun. A s druge strane, država se mora ozbiljno pozabaviti, što je možda i najbitnije kako bi suzbila inflaciju, a to je onemogućiti ovakve ekstra marže trgovačke i ekstra profite trgovačkih lanaca, jer je po izvještaju HNB-a utvrđeno da je 60% inflacije uzrokovano upravo zbog ove dvije stavke i da to nije uvezena inflacija, o čemu vladajući stalno govore da se radi zbog rata u Ukrajini, zbog COVID krize od prije i slično. Znači, ovih dana imamo najavu u Austriji gdje će austrijska vlada odrediti i tražiti od trgovaca točnu cijenu ulaznih proizvoda, što znači da neće dozvoliti ovakve trgovačke marže. I zato vi danas imate proizvode u zapadnoj Europi, iste proizvode, po 20% jeftinije nego u Hrvatskoj. Tu je država zakazala i tu nije reagirala apsolutno ni u kojem pogledu i prepustila je sve samovolji trgovaca. Mislim da se tu definitivno moglo utjecati, bez obzira što se radi o tržišnom gospodarstvu, ipak se moglo sa određenim zakonskim odredbama utjecati i onemogućiti ovakve trgovačke marže i na taj način bi suzbili inflaciju, sigurno ne bi imali dalje ovu, ja bih rekao i dalje galopirajuću, bez obzira što napada, ona je sada u odnosu na inflaciju prije godinu dana kada je već uzela maha, što znači da je to realno nekih 20 do 25% za njih 20 mjeseci sve otišlo gore. A porez na nekretnine, mislim da u ovom trenutku nije nužan, ali mislim da će s vremenom to biti jedna vrlo realna opcija kao u ostatku Europskog. Samo još oko izbornih jedinica. Kako vi vidite Slavoniju sad sve okej? Okay? U Slavoniji već 20 godina ništa nije okej. Okay. Marije, gledajte, što se tiče izbornih jedinica, najveća greška je po meni što se županije cijepale, neke prirodne cjeline, pa evo tako petoj izborne jedinice pripada sad dio Sisačko-moslavačke županije koji nema apsolutno nikakve veze, recimo jedan osoba iz Iloka sa osobom iz Kutine i mislim da se tu ipak išlo u korist vladajućim strukturama jer se očigledno već gledalo tko će biti potencijalni nositelj liste. Znamo dakle i ministar Piletić i slično. Što se tiče ovakvog izbornog prijedloga, mislim da je to samo trenutno gašenje vatre. Jer za 10 godina imat ćete isti problem, opet ćete imati nesrazmjer unutar izbornih jedinica, jer će i dalje ovi krajevi koji su demografski opustošeni još brže gubiti na stanovništvu i opet ćete biti primorani mijenjati zakon. Mislim da je ovo samo privremeno gašenje vatre u korist vladajućih, a da bi najbolji prijedlog bio da je Hrvatska jedna izborna jedinica, onda bi svima stvarno glas jednako vrijedio. Ivo Putina. I tako je, tako je, hvala.